Aha, oči još ovih snima koji vidim. Ima video tehnologija, sve uživo je. Može. Može sada. Evo, gospodine Majče, kako vidite rezultate svoje izborne jedinice? Pa očekivano. Mi smo zadržali i poboljšali rezultat odnosno na zadnje izbore, iako smo zadržali broj mandata, ali SDP je pao za jedan mandat, što je ohrabrujuće. I vrlo malo nam dostaje za još jedan, što bi bio zaista veliki uspjeh, ali ovako smo zadovoljni. Bar koliko sad imam prilike čuti, članovi HDZ-a tvrde da su oni pobjednici zapravo ovih prvih i zadnjih rezultata, s obzirom da su samostalno ipak izašli na izbore uz HDZ-a. Da li se vi osjećate da idete prema pobjedi na ovim izborima i kako mislite dalje? Ako ovako ostane, najmanje, mislimo da će ostati najmanje ovako, pa mi smo onda relativni pobjednici. Imamo 60 mandata, Narodna koalicija 58. I pred nama je veliki koalicijski potencijal na konju izbora, tako da očekujem da ako ovako ostane, da ćemo formirati vladu. Biće jako teško ponovo, slično kao i na prošlim izborima zapravo sastaviti vladu. Pa ne očekujem da će biti toliko teško kao na prošlim, jer je sada malo šira platforma, iskustvo je iza nekih političkih snaga, a iskustvo kažu da skraćuje vrijeme, tako da očekujem da će to biti malo manje vremena utrošeno na pregovaranje. Ovo je ozbiljna situacija, ne smijemo ponoviti nikako onakav pregovarački proces i konačno je vrijeme da se Hrvatskom ozbiljno upravlja i da se pristupi ozbiljno pregovaranju. Rezultate možda kako ste vidjeli? Isto očekivano. Što su oni očekivali? Profil stvario je respektabilan broj, 11 za sada, kako pokazuje, imaju potencijal pregovarački, ali Hrvatska demokratska zajednica ni manje od sebe ne ucjenjuje ni ne podcjenjuje, tako da neće dopuštati ni ucjenu nikomu, ali smo za jedan ozbiljan pregovarački proces, za jedan pristup na dobrobit države i mislim da će to predsjednik uspjeti u tome. Oni su puno zahtjeva, govori sad o Mostu postavili zapravo pred stranke velike koji imati potencijalno mogu kvaliti. To su stvari s kojima se HDZ možda u svom programu i ne slaže. Kako mislite? Pa ne, to nisu uopće stvari koje mogu biti sporne, ali jedno je predizborno vrijeme, a drugo je sad kad se sjedne, kad vidi se ko s čim raspolaže, s kakvom snagom. Očito da Hrvatska demokratska zajednica raspolaže sa snagom većom nego što je imao sa 8 koalicijskih partnera. To je već puno moćnija pozicija Hrvatske demokratske zajednice. Što nam Hrvatska demokratska zajednica može donijeti ukoliko formira novu vladu? Novo? Stabilnu vladu i najveću koncentraciju na projekt zapošljavanja Hrvatske. To je prioritet i ova vlada će biti koncentrirana samo na zapošljavanje. Recimo? Najviše, naravno, ne samo. Kao bivši sportski djelatnik, što mislite zakon o sportu poštari ovaj zakon postojeći poštari? Ne bavim se tim resorom, to resorni ministar nikada ne se ne bavim. Nemate nikakvo mišljenje? Pa imam mišljenje o svakom sektoru i moram imati mišljenje. Zato vas pitam. Mislim da ni jedan dio društvenog segmenta nije zakonski uređen kako treba. Dakle, nema ni jedan kojeg ne treba popravljati. Jedno sam rekao u Sabor, pa hoćemo jedan put doći do dobrog zakona. Mi još nemamo zakon koji zadovoljava potrebe hrvatskih ljudi. I na tome moramo raditi, proanalizirati sve zakone i prilagoditi ih potrebama ljudi, potrebama vremena i budućnosti Hrvatske. To je zadaća i Hrvatske demokratske zajednice i buduće vlade. Hvala vam. Molim. Bolan dan, čujemo se kasnije.